U Odjeljenju za dječju i adolescentnu psihijatriju je ove godine zabilježeno oko 1100 pregleda, čime je oboren rekord iz predpandemijske 2019. godine. Djeca i mladi najviše se javljaju upravo zbog poremećaja u ponašanju, emocijama, različitim anksioznim stanjima, anksioznim poremećajima, smetnje u razvoju govora kod mlađe djece, autistični spektar, neurorazvojni tip poremećaj. Mladi traže pomoć i zbog ovisnosti, zlostavljanja putem interneta i slično, a dugogodišnjoj borbi za smještajne kapacitete bi mogao doći kraj. Nakon što je vlada Tuzlanskog kantona obezbijedila novčana sredstva, u odjelu za dječju adolescentnu psihijatriju će u prvoj fazi biti obezbijeđeno 5 kreveta. Radovi su u toku i uposlenici očekuju da bi sve trebalo biti okončano za nekoliko mjeseci. Jer smještati maloljetnu osobu na odjeljenje sa odraslim pacijentima nije ni zakonski dobro, ni vrlo je stresno. Mi smo imali par situacija kad se to moralo hitno napraviti, što je zaista bilo stresno i za to dijete, odnosno adolescenta, i za porodicu. U ovim prostorijama bit će 2 bolesničke sobe, soba za observaciju, trpezarija, kuhinja i svi ostali prateći sadržaj. Imamo tu i pacijente koji se upućuju i sa drugog područja, pogotovo iz Posavskog kantona i Brčko distrikta. S obzirom na to da trenutno nema dovoljno educiranog kadra, nadležni navode da je u planu prijem. Nakon prijema, ako Bog da, uslijedit će edukacija za koju mi već dogovaramo sa vrsnim stručnjacima sa područja Europe na segmentu dječje i adolescentne psihijatrije. Prepreka za realizaciju druge faze je atelje pokojnog umjetnika na drugom spratu i nadležni se nadaju da će to biti izmješteno u narednoj godini. Projekat rekonstrukcije odjela je pokrenut još 2014. godine. Od tada je otvoren fond u koji je vlast Brčko distrikta uplatila značajne iznose, a na poteze kantonalne vlasti se godinama čekalo.